Ćao ekipa, dobrodošli na kanal Tajna zdravlja. Ako volite vježbati, jesti zdravu i ukusnu hranu, putovanje i prirodu na pravom ste mjestu. Evo nas i za ovaj Božić u Oštrome, autokamp, isto kao i prošle puta, na isti datum, samo što je sada puno hladnije nego prošle puta. Malo ćemo ovdje opet prošetati, vidite se šta promijenilo. Ako je, da vam usnimo te nove stvari, pa da vam pokažemo šta ima novoga. Krenimo. Nalazimo se ispred starog napuštenog hotela. Ajmo vidjeti šta ima tamo. Ajmo istražiti. Ej, da je sređen, kak bi dobro izgledao. Znači, izgleda kao ukriti hotel. Kad je nešto napušteno, to su predvijeti. Vidi podrima. Se usudiš iš dalje, ne? Malo sutra je. Znači prvi kat. Ovdje pod nije siguran. Jesmo ovdje već bili prije. Ajmo na drugi. Naravno, tu su svi koji ne vole policiju. Au, evo ga. Ajme. Znači, tu propada. Ova vrata su bila otvorena. Ne, ima ova vrata, nego. Au. Pušta škripi. Nije to soba s balkonom. Zatvoreno. Je, da. Možda se može otvoriti. Opravo probat. Što je izazovno. Samo škripi se. Vjerojatno je propust za to, je. Je, da. Ja, prvi put vidimo ovako male balkone za cvijeće. Sad ćemo na ovaj balkon dulje. Ajmo. Ušto škripi opet. Aj, joj. Dolje rupe, sve škripi i tu smo sigurno.
je baš lijepo izgledalo. Je, da. Evo, glavni balkon. Glavni balkon. Bili smo tu gore. Sad da li je hotel toliko stari, on samo ovaj pod ili prvi dio možda prizemlje. Ali eto, stara preko 90 godina. Šteta što je propala. Eto, čak i na ovakvim mjestima napuštenim možete doći vježbati. Ko je Ibrahimović? Evo Ibrahimović na ljestama, Cristiano Ronaldo na čučnjima, ako on uopće dizu tegove, odnosno čučnjove s tegovima. Ipak ima nešto novoga. Nakon godinu dana. Točno. Sada kad dođete u Oštru kamp, možete ovdje doći vježbati. Ako hoćete čilati, dođete kod Milutina. Evo, ko hoće, može nastaviti dual skot. Znači, uzbrdo, nizbrdo. Isto, lijepo mjesto za proć. Ako želite vidjeti kako to izgleda, pogledajte ovdje. Već smo mi bili ovdje, tako da možete vidjeti iz naših prethodnih videa kako izgleda dolje. Put je dolje, između kuća. Sve se kuće iznajmljuju normalno. Ima jako lijepih kuća i molova dolje za kupanje. Pa kog zanima može pogledati na video koje smo snimili prije. Evo, sad ćete vidjeti kako izgledaju ove kuće, odnosno apartmani za iznajmljivanje. S ove strane. Pogled je vjerovatno brutalan. Pogled na Krčki most. A u onom smjeru tamo je uvala Scott. Evo, ovdje su molovi od tih kuća, odnosno apartmana. Ima ih puno.